Na otvorenom sajmu Snaga razvoja, održanom u Zagrebu, predstavljeni su projekti iz područja zapošljavanja, obrazovanja i socijalnog uključivanja, provedeni u sklopu četvrte komponente IPA programa Razvoj ljudskih potencijala. Na trgu Petra Preradovića u Zagrebu prošle subote predstavljeni su projekti financirani bespovratnim sredstvima kroz predpristupni program IPA. Na sajmu IPA 4 Snaga razvoja brojni okupljeni mogli su razgledati između ostalog automobil za polaganje vozačkog ispita prilagođen potrebama osoba s invaliditetom, način rada u virtualnom uredu, web portal za praćenje deficitarnih zanimanja na tržištu rada, te stazu za obuku pasa vodiča. Aleksandra Ljubičić iz Hrvatske udruge za školovanje pasa vodiča na sajmu je predstavila uspješan projekt udruge i najavila nastavak suradnje. Postigli smo puno više nego što smo očekivali, od puno većih i boljih rezultata i naravno veće iskustvo i daljnja suradnja za buduće projekte za budućnost u svih 7 županija u kojima smo provodili projekt i nastavak suradnje sa našim partnerima i suradnicima na ovom projektu. To je samo dio rezultata od ukupno 55 projekata iz područja zapošljavanja, obrazovanja i socijalnog uključivanja koji su predstavljeni. Projekti su financirani iz predpristupnog fonda IPA Razvoj ljudskih potencijala. Gotovo 5 milijuna eura bespovratnih sredstava iskoristili su korisnici iz javnog, privatnog i civilnog sektora za projekte koji su se predstavili prošle subote. Projekt je pokazao da imamo snage u Hrvatskoj, da imamo inicijativa, da imamo mogućnosti da konkuriramo i na tržištu rada i da omogućimo i onima koji možda ne bi bili u prilici da dođu do tržišta rada i da dođu u priliku da promijene neke svoje vještine, da im to ovim projektima možemo omogućiti. Bilo je lijepo vidjeti sve to što se događa, jasno da nam je ovo sada početak nečega što nam predstoji u sljedeće godine kad uđemo u EU. Mi želimo da ovo što danas vidimo ekspandiramo, da povećamo barem negdje za 100 puta. Uz ministra rada i mirovinskog sustava Miranda Mrsića predstavljanju je nazočio i njegova ekscelencija Paul Van Doren, šef delegacije EU u Republici Hrvatskoj. Došli su i brojni uvaženi gosti, članovi Vlade Republike Hrvatske i drugi državni dužnosnici. Glavni cilj bio je najširoj javnosti predstaviti primjere dobre prakse iskorištavanja sredstava EU fondova, koji u konkretnom slučaju doprinose povećanju zaposlenosti, obrazovanja i socijalne uključenosti. You have seen here at the square so many volunteers who work very hard in their communities with people who have not had all the opportunities to develop themselves. So it is important that these different segments of the society are included in the future. So this is fully in line with the basic objectives and the strategies of the European Union, not only to create jobs, but to include all citizens, in particular those who had less opportunities in the past. This, I think, makes this program the most popular program which we fund. Predstavljanje je organizirano uz potporu projekta Podrška operativnoj strukturi za operativni program Razvoj ljudskih potencijala u vezi informiranja, promidžbe i vidljivosti, koji je također financiran kroz četvrtu komponentu IPA.